Pozdrav svima, dobrodošli u drugi dio tutoriala osnove verzioniranja pomoću Gita i GitLaba. U ovom drugom dijelu tutoriala pokrit ćemo grananje, na koji način radimo grane, to jest brancheve i kako se s njima radi. Pokrit ćemo na koji se način mogu spajati izmjene između različitih brancheva. Pokrit ćemo na koji način možemo povući verziju koda iz pojedinog brancha. Na koji način možemo naše brancheve podići na nekakav udaljeni repozitorij kao što je na primjer GitLab. U ovom slučaju koristit ćemo GitLab. Na koji način može neko drugi klonirati naš repozitorij. U ovom slučaju simulirat ćemo dva različita korisnika sa dva različita terminala i onda ćete vidjeti na koji način bi dva čovjeka mogla raditi zajedno na istom projektu. Dalje pokazat ćemo na koji način možemo povući izmjene sa remote-a, na primjer kad jedan korisnik pošalje nešto na remote, na koji način te iste izmjene može ovaj drugi povući dolje i što u slučaju ako izmjene istu stvar pa dođe do konflikta. Pokazat ćemo na koji način ispravljamo u Gitu konflikte. Ok, nalazimo se sad u terminalu u lokaciji gdje smo radili aplikaciju u prvom dijelu predavanja. Ako niste do sad vidjeli taj dio, link je u opisu i pojavit će se ovdje na ekranu. Recimo da se sad nalazimo u našoj aplikaciji i možemo vidjeti koje sve fajlove imamo u aplikaciji. Vidimo da imamo folder klase koje smo bili napravili u jednom od komitova u prošlom dijelu i imamo main.py koji pokreće to sve i imamo nekakav readme. U ovom dijelu ćemo govoriti o branchevima, to jest granama. Git nam omogućuje da lagano isprobavamo nekakve implementacije koda tako što ćemo praviti brancheve koji onda rade grananje našeg koda i možemo pratiti različite verzije koda. Na primjer, želimo mijenjati nekakvu implementaciju klasa. Želimo dodati neku metodu ili želimo nešto promijeniti. U tom slučaju to možemo raditi direktno na masteru ili možemo napraviti odvojen branch. Koja je prednost brancha? Prednost brancha, to jest grane, je u tome što kad napravimo granu, onda sve izmjene koje radimo na njoj ostaju na njoj. Tako da, na primjer, ako nam je potrebno da nam je na masteru verzija aplikacije koja u bilo kojem trenutku radi, onda možemo na nekom drugom branchu isprobavati stvari i kad smo zadovoljni sa tim izmjenama, onda ih možemo spojiti nazad na master. Sa naredbom git branch možemo vidjeti koji sve branchevi postoje. U ovom slučaju možemo reći još i git branch -a, što predstavlja all, koja će nam pokazati baš sve brancheve, uključujući i one na udaljenim repozitorijima. U ovom slučaju mi ćemo sad napravit ćemo novi branch. Taj novi branch napravit ćemo sa naredbom git checkout -b i naziv brancha. U ovom slučaju recimo da želimo mijenjati klase, pa ćemo nazvati ovaj branch classes. U ovom slučaju Git je sad nama automatski napravio branch classes i sad ovisno o tome koji operacijski sustav koristite i kako vam je ovaj terminal konfiguriran, dosta njih automatski pokaže na kojem se branchu nalazite. Ako instalirate Git u Windowsima i otvorite njegov Git bash, on će vam automatski pokazati na kojem se branchu nalazite. Ako instalirate svježi Ubuntu, mislim da ovo trebate podesiti samostalno, ali ima na netu tutoriala, a linkat ću i neki u description videa pa si možete dodati to. U ovom slučaju sad kad smo u ovome classes branchu sa git log možemo vidjeti koji su nam sve commitovi koje imamo u tom branchu. U ovom slučaju, budući da smo nastavili sa mastera i još nemamo nikakvih izmjena, vidimo da nam je zadnji commit onaj koji smo bili napravili i ovo
u zagradi nam pokazuje da se sad naš head classes, znači da nam je branch classes isto pokazuje na ovaj commit. Origin master nam je na istom commitu, jer je to zadnja stvar koja je bila pušana na GitLab. I master kao glavni lokalni branch nam se isto nalazi na ovom commitu. Podsjećamo sa Q, možemo izići iz ovoga. I sad budući da smo u classes, sad možemo napraviti nekakve izmjene. Ok, sad ćemo otvoriti kod našeg projekta. I sad u kodu našeg projekta uđemo na primjer u folder classes i napravit ćemo file students generator. Ovaj file, u njemu ćemo napraviti klasu koja će nam generirati studente, zato da kad pokrećemo program da možemo testirati sa različitim brojem studenata. Onda će ona slučajnim odabirom postaviti imena i prezimena studenata, da ih ne moramo imati kao u onom, kao u MainPy, kao što je sad implementacija, da ih ne moramo imati zapisane eksplicitno. Sad ja već imam ovu implementaciju pa ću samo pastat. Ali šta ona radi? Znači importamo student klasu iz ovog foldera. Importamo random. Definiramo listu imena i prezimena. Inicijalizator ne radi nam ništa, nego samo imamo metodu getN. Ta metoda n prima broj n, na primjer 10, 20. I onda ona kaže napravi praznu listu studenata. 20 puta ako je n 20. Uzmi random ime iz liste imena, random prezime iz liste prezimena, generiraj random broj studenta i napravi objekt studenta i appendaj ga u tu students klasu. Na kraju vraća ovu students klasu. I sad kako bi mogli ovo isprobati, istestirati, imamo name equals main, gdje jednostavno generiramo, znači stvorimo taj objekt generator, uzmemo 10 studenata i ispišemo ih čisto da vidimo da li to radi. Sad kad to pokrenemo, vidimo da naš generator radi i vidimo da su svaki put imena drugačija. Sad kad imamo naš student generator, mi se možemo vratiti u naš MainPy. I naravno sad ovdje moramo importati student generator. I sad umjesto svih ovih studenata rećemo gen je student generator, rećemo students je gen get n, na primjer 20. I dalje imamo ova dva korsa i dalje naše studente enrollamo u random course koji odredimo. I sad ako to probamo pokrenut, no module named student, zato što budući da ga pokrećemo iz students generatora, u tom slučaju moramo reći class is student. Ajde, će sad raditi. Sad radi. I znači sad smo dobili naše studente. Ako pokrenemo ponovo, vidimo da dobijemo drugačija imena. I budući da je random odabir, drugačije ih enrolla. Mi smo sad izdvojili, znači napravili smo student generator koji nam generira studente. Kako to sad izgleda u terminalu? Ako se vratimo u terminal, ako kažemo git status, vidimo da imamo dvije izmjene. Znači na branchu classes, ovdje nam kaže na branchu classes se nalazimo, imamo izmjenu koja nije stageana za commit, to je ovaj MainPy, i imamo untracked file classes student generator py. Sad mi možemo dodati oba ta fajla kako bi ih commitali. Možemo reći git add MainPy, git add classes students generator py. Tako kažemo git status, on nam prikaže da će oba biti dodana u commit. I sad kažemo git commit add student generator class, recimo. I sad imamo situaciju gdje sad imamo dodatni commit. Ako kažemo git log, vidimo da ovdje sad imamo novi commit
koji je napravljen u neko određeno vrijeme. Zove se, to je sad ovaj commit message koji smo zapisali i on pokazuje na head classes. Budući da je ova izmjena komitana, ona je sad zapamćena. Ako mi kažemo ls classes, vidimo da tu imamo naš students generator py. I sad recimo da imamo neku grešku, ovo nam još ne funkcionira, ali moramo hitno napraviti izmjenu na master branchu. Znači moramo hitno napraviti izmjenu na onoj verziji koda kakva nam je prije radila. Mi se sad možemo vratiti na master branch, možemo reći git checkout master. I ako sad kažete git log, master je ostao na ovom zadnjem branchu update readme. Znači nema ovoga add student generator. I stvarno ako pogledate classes, u classes folderu nemate student generator. Ako kažete git checkout classes, ls classes, u branchu classes u ovom folderu imate students generator py. Ako se vratite na master, sad ga nemate. To znači da vi u vašem projektu uvijek imate jednu verziju fajla koja se nalazi stvarno na disku. A Git je taj koji, ovisno o tome kako mijenjate brancheve, on je taj koji će onda te promjene izvlačiti iz repozitorija i doslovno mijenjati fajlove na disku. Ako u branchu imate neke fajlove koje nemate, znači ako u nekom drugom branchu imate fajlove koje nemate u ovom branchu, on će ih doslovno obrisati sa diska. Oni se sad fizički ne nalaze na disku. A ako, na primjer, ponovo onda checkoutate taj drugi branch, on će vam onda kreirati te fajlove. Git je taj koji u biti mijenja direktno fajlove na disku, ovisno o tome kakvo njihovo stanje treba biti. I ako sad pogledamo na masteru kako nam izgleda main py, kažemo place main py, vidite da naš main py ima ove studente. Znači ova izmjena koja je u main py, koju smo napravili u classes branchu, budući da smo sad na masteru, on tu izmjenu uopće nema. On je file promijenio tako da izgleda onako kako je izgledao u trenutku kad smo ga koristili. Kad smo bili na masteru. Ako checkoutamo, git checkout classes, kažemo let's main py, pogledajte da sad taj isti main py file koristi student generator. Ako se vratimo na master, u ovom slučaju mi bi sad mogli, na primjer, mogli bi direktno spojiti ove izmjene sa classes, zato što one nastavljaju na istoj povijesti. Zato što i master, znači master nema dodatnih izmjena, classes ima nekakav dodatan commit koji se na njemu nalazi i sad bi mi mogli njega lagano povući na master. To bi napravili sa git merge classes. I ako sad kažete git status, nemamo izmjena. Ako kažemo git log, prije git loga, pogledajmo ovdje. Znači on je updateo na ovaj novi commit. Rekao je napravio sam student generator i u main py sam obrisao 3 linije i dodao 3 linije i obrisao 9 linija. Kažemo git log, vidimo da sad add student generator class se nalazi na masteru. Recimo da smo sad zadovoljni sa ovom verzijom kakvu imamo, gdje smo sad ovu izmjenu za student generator dodali na master i sad mi želimo recimo dodati još imena u naš student generator. Pa ako želimo da nam je master uvijek u situaciji u kojoj on funkcionira, možemo reći na primjer git checkout master, git checkout classes i sad odemo u naš editor i u editoru odemo u students generator i sad dodamo još imena. To spremimo
I sad smo spremili ove izmjene i ako se vratimo nazad u terminal, kažemo git status. I sad vidimo da imamo izmjene na students generatoru. I sad recimo da nam to funkcionira, mi kažemo git add classes students generator, kažemo git commit -m add additional names to students generator i napravimo commit. Sad kažemo git status. Git status nam pokaže da nemamo ništa. Za commitat kažemo git log. Vidimo da imamo novi add additional names to students generator. I sad recimo da želimo promijeniti i readme file u vezi ovoga. Vratimo se u naš editor i otvorimo naš readme file i kažemo na primjer napišemo na primjer nekakvu jednostavnu dokumentaciju, snimimo i sad ako se vratimo nazad u terminal i napišemo git status, vidimo da je izmijenjen i readme.md file. I sad mi na primjer kažemo git add readme.md git commit -m add docs for student generator to readme. Git status nam opet pokaže da imamo ništa, sve nam je komitano. Git log pokaže da sad classes ima 2 dodatna komita u odnosu na master. Znači master nam je ostao na ovoj verziji koda, dok nam classes ima 2 dodatna komita. To su ova 2 koje smo sad napravili. Znači dodali smo još imena i izmijenili smo readme. Što sad ako na primjer moramo napraviti neki hitni fix na masteru? Ukoliko sad trebamo napraviti nekakav brzi fix na masteru, možemo otići nazad na master, kažemo git checkout master i ako pogledamo ponovo log, vidimo da tu imamo samo ovaj student generator class. Znači ono što smo imali gore u logu na classes git log nam je pokazivao da imamo additional names to student generator i docs. Podsjećamo, to na masteru još nemamo, zato što te izmjene nismo spojili. Na masteru za sad imamo samo ovaj add student generator class. I sad, recimo da mi želimo promijeniti izgled studenta. Kako izgleda kad se ispisuje student. To nam je hitno klijent rekao da to sad treba promijeniti u aplikaciji i to mora biti odmah live. Sad ćemo i napraviti hotfix direktno na masteru. Sad ćemo otići u editor i u editoru odemo na CourseSpy. I sad recimo da ovo u printu gdje se ispisuje ime studenta, u biti gdje se ispisuje naziv kolegija pa onda imena studenata, iz nekog razloga recimo da ovo sad moraju biti znakovi jednako, a ne crtice. Pa možemo reći ovako nešto i sad to kopiramo dolje i to sad snimimo. Kad to snimimo, kad napravimo tu izmjenu, možemo provjeriti da radi i vidimo da se sad to ispisuje sa znakovima jednako. Znači file nam je ok. Ako se sad vratimo u terminal i kažemo git status, sad možemo vidjeti da ovaj naš classes CourseSpy je izmijenjen. Ako kažemo git diff, vidimo da je razlika u odnosu na prethodno. Ove izmjene on pokazuje da smo mijenjali ove znakove jednako. I to je sad ta izmjena koju smo mi htjeli napraviti na masteru hitno. I sad kažemo git add classes CourseSpy i sad kažemo git commit -m i kažemo na primjer
change student print UI. I sad ako kažemo git log, vidimo da sad na masteru poslije add student generator class imamo još jedan commit. A sjećamo se da na classes imamo još dva commita. Ako kažemo git checkout classes i kažemo git log, vidimo da sad imamo dva commita nakon ovog add student generator class, imamo dva commita. Znači sad imamo situaciju u kojoj nam je master branch ima još jedan dodatni commit, dok nam classes branch ima još dva dodatna commita. Ali oba imaju kompletnu povijest do ovog add student generator class commita. Ovu situaciju u kojoj se dva brancha razdilaze, ali imaju zajedničku povijest, je možda malo lakše shvatiti kad se vide vizualno. I zato ćemo onda sad pušat oba brancha na GitLab, odmah ćemo pokazati kako se to radi, pa ćete onda vidjeti na koji način GitLab prikazuje takvu situaciju i onda će vam biti malo jasnije što znači to kad se dva brancha razdilaze. Pa ćemo onda reći git push origin i sad možemo reći crtica all. To znači da sve brancheve puša na origin. Podsjećamo, origin smo rekli da je naš GitLab. Čisto zato što smo ga s onom naredbom git remote add origin, taj origin smo mu mi dali ime. Pita nas na username, password, i sad vidimo da on kaže da je dva brancha pušao na origin. Znači master je pušao na master, a classes na classes, ali je napravio novi branch. Sad mi možemo otići u prikaz GitLaba i ako sad refreshamo, vidimo ovdje da imamo dva brancha. Ako kliknemo ovdje na branches, on nam pokaže koji su to branchevi koje imamo. I kaže koji je od njih zadnji commit. Klikom na graf možemo vidjeti kako izgledaju naši branchevi. Sad ovdje možete vidjeti da je, ajde probamo to malo zoomirati. Vidite da oba započinju sa ovog commita add student generator class. Ali onda classes branch ima commit koji se zove add additional names to students generator i onda ima još ovaj dodatni commit add docs for student generator to readme. A naš master branch, on nastavlja s ovog add student generator, ali on ima još change student print UI. To je ovaj zadnji commit koji smo dodali na masteru. I što će se sad dogoditi ako smo mi napokon spremni da ove izmjene sa klasiza vratimo na master? Pa u tom slučaju morat ćemo napraviti jedan dodatni commit koji će onda te izmjene, koji će spojiti tu razliku. Znači bit će još jedan dodatni commit koji će se zvati merge commit, koji će onda spojiti izmjene koje su ostale u masteru sa izmjenama koje su dodatne u classes. Znači kad se vratimo u terminal, mi sad u terminalu možemo ili povući izmjene classesa u master ili povući izmjene mastera u classes. Možda je najbolje prvo povući izmjene mastera u classes. Cilj je da nam master uvijek bude stanje projekta koje funkcionira. Tako da na masteru želimo imati kod koji je isproban i koji radi. I ne želimo imati nekakve greške. Dok na branchu možemo eksperimentirati. I sad mi onda možemo spojiti master, prvo ćemo spojiti master u ovaj classes kako bi provjerili da sve funkcionira kako treba. Znači kažemo git merge master i to napravimo iz classes brancha. Ako niste u classes branchu sa git checkout classes možete doći u njega. Git merge master i on nam sad otvori ovaj merge editor. I on nam sad ovdje kaže merge branch master into classes.
Sad vi ovdje možete napisati svoj commit message ili možete ostaviti ovaj, samo snimite ovaj file i iziđete. Ovo je inače Vim editor, iz njega možete izići sa ..VQ i onda će on snimiti ovu poruku i izići. A ako se dogodi da vam počne se nešto pisati ili slično, znači Vim editor je malo čudan pa se nekad može desiti da ste u modu pa možete pisati, ali na primjer kad niste u tom modu ne možete pisati kad klikćete, sam nekoliko puta pritisnite escape tipku i onda ćete moći napisati ..VQ enter. I sad nam on kaže merge je napravljen sa ovom strategijom recursive i izmijenjen je file core spy. I ako sad kažemo git log, sad vidimo da u classes imamo change student print UI, znači to je ona izmjena koja je bila samo na masteru. Imamo ove dvije izmjene koje su bile samo na classes i imamo ovu novu izmjenu, ovaj novi commit koji kaže da se merge branch master u classes. Ako iz ovog iziđemo, mi bi sad mogli, na primjer, otići u editor i ne znam, provjeriti da i dalje sve radi. Provjerimo da sve i dalje radi. Znači izmjene koje smo napravili na classes su nam ispravne. I sad to sve želimo zajedno vratiti na master. Vratimo se nazad u terminal. Usput, ovo je bila minimalna provjera, ali vi na svojim projektima ćete vjerojatno imati više testiranja kad spojite izmjene s jednog brancha u drugi, ali sad da ne gubimo vrijeme na to, jer to nije poanta tutoriala. Mi ćemo sad otići na master. I sad ćemo reći git status. Ako kažemo git log, vidimo da sad naš master branch i dalje ima samo ovaj change student print UI. To je onaj jedini commit koji smo imali nakon što smo dodali student generator klasu. A sjećamo se da na ovom na classes, kad smo rekli git log, onda smo imali, pošto smo mrđali master, spojili smo tu jednu izmjenu sa mastera u classes, dobili smo i tu izmjenu sa mastera, imali smo i ove dvije prethodne i onda smo još imali merge commit koji je to spojio. Znači sad kad smo na masteru možemo reći git merge classes. I sad budući da smo master već povukli u classes, iako su se njih dva razlikovala, na classes smo dobili dodatni commit koji govori kako se ta dva brancha mogu spojiti u jedan. I sad, pošto nismo imali izmjena na classes, kad smo rekli na masteru git merge classes, on je sad bez problema spojio sve te commitove i ako kažemo git log, vidimo da sad imamo ovaj merge branch master into classes. Znači on je to sad mogao staviti na master bez da nas išta pita. I ako mi sad ponovo kažemo git push all, git push origin all, i ako sad odemo na GitLab i provjerimo kako nam sad izgleda slika, sad vidimo da nam sad ovaj naš da sad imamo ovaj merge commit koji spaja ove dvije grane, ova dva brancha. I to je ona situacija kad u razvoju imate jedan branch u kojem radite nekakav development, a onda u master branchu držite verziju koda koja funkcionira i onda ćete vi, na primjer, dodavati nekakve funkcionalnosti na tom branchu i povremeno ćete ih spajati na master. Ok, sad ćemo još pokazati kako bi dvoje ljudi pomoću GitLaba surađivalo na jednom projektu. Recimo da imamo dva usera, njih ćemo simulirati sa dva različita terminala. Znači prvi terminal će biti ovaj, njega ćete prepoznati po ovoj zelenoj boji,
a drugi korisnik, njega ćemo u videima vidjeti s ovim terminalom i on će biti ove boje. Znači ovo će nam biti user 1, on je do sad radio i ovo je sad drugi čovjek koji dolazi u naš projekt. I sad vidite, ja se ovdje nalazim u ovom cast direktoriju i u njemu imamo ovaj student sub. Ali recimo, sad ovaj student sub zanemarite, zato što je to je ovaj projekt na kojem kao radi ovaj prvi čovjek i sad dolazi druga osoba na projekt i on želi prvo dobiti cijelo stanje repozitorija. Znači, ova druga osoba želi dobiti cijelo stanje našeg projekta, želi klonirati cijeli projekt na svoj kompjuter i želi napraviti neke komitove i to podijeliti s ovim prvim. Na koji način ćemo to napraviti? Pa recimo da sad ova druga osoba se ulogira na svoj GitLab. Ja ću sad i dalje biti na istom GitLabu, zato što stvarno nije bitno. Sad ćete vidjeti kako radi kako Git gleda naziv koji ste upisali pomoću git config username i git config email. Ja ću sad klikom ovdje na ovu tipku klon dobiti dvije opcije za kloniranje. Jedna je pomoću SSH. U ovim tutorialama nećemo koristiti SSH jer je mrvicu kompliciraniji, ali možete klonirati pomoću HTTPS-a. To je ovo što vas uvijek pita za username i password. Ja sad mogu reći ovdje copy URL i on mi je sad to kopirao u clipboard. Ja sad odem u terminal od mog drugog usera i kažem git clone i pastam ovaj URL koji sam snimio klikom na onu plavu tipku. Sad ako sad samo stisnem enter, pošto se repozitorij zove students.git, onda će on meni napraviti novi direktorij koji se zove students.git. I u njega će klonirati cijeli ovaj repozitorij koji se nalazi na GitLabu. U ovom slučaju ja neću to napraviti, nego ću ja njemu dati neko drugo ime. Dat ću mu ime, na primjer, students user 2. I ako sad stisnem enter, on me pita za username i password. I u ovom trenutku on je sad rekao da je klonirao. Ako ja kažem ls, ja vidim da ovdje imam novi folder koji se zove students user 2. Ako ja uđem u taj folder, kažem ls, ja sad opet imam sve ove fajlove koje sam imao i u ovom prvom projektu, koje ima i ovaj prvi korisnik. Kažem ls-alh da nam prikaže sve. I vidimo da ja imam sve ove potrebne fajlove da bi mogao nastaviti raditi. Sada se u to uvjerimo, ja mogu probati otvoriti ovaj projekt, main.py, i ako ga pokrenem, on i dalje radi. Ja sad kao ovaj drugi korisnik mogu Gitu reći tko sam. Mogu reći git config username, to je ono što smo radili u prvom tutorialu, i reći drugi levara i kažem git config user email. I recimo da ja sad kao drugi programer na ovom projektu želim nešto promijeniti u readmeu. Recimo ja ću otvoriti sad readme. Ja sad u tom readmeu želim, nemam pojma, dodati nekakav tekst. Ja kad snimim ovaj file i iziđem, ako kažem git diff, on mi pokaže da se promijenio moj readme md. Ovaj git diff smo objasnili. Ako kažem git status, on mi pokazuje da je modificiran readme md. Ako kažem git log, vidim da imam sve one komitove koji su bili na GitLabu. Znači u slučaju da korisnik 1 ima još nešto lokalno, ali nije pušano na GitLab, ja to neću dobiti, ja ću dobiti samo ono što je pušano na GitLab.
Ali u ovom slučaju vidimo da moja verzija odgovara, znači svi trenutno branchevi koje imamo, i moj master, i classes i master na GitLabu, svi troje su na istom commitu, a to je ovaj bio zadnji gdje smo mrđali one dvije promjene. Ako ja sad želim commitati ove promjene, ako kažem git add taj readme i kažem git status, vidim da će on biti commitan, kažem git commit _m add installation instructions to readme. Ja sam sad napravio novi commit. Ja kažem git log. Pogledajte da je sad, iako sam ja na istom računalu, ovaj commit je napravljen sa ovim drugim imenom i emailom koji je upisan pomoću git config username i git config user email. To je bitno shvatiti da git podatke koje će on zapisati kao autora i email, on to ne gleda prema GitHubu, GitLabu ili bilo kojem remotu, nego isključivo prema onome što vi njemu zadate pomoću git config naredbe. Većina vas će jednom napraviti na svom računalu git config global username i git config global user email i onda više neće o tom razmišljati, nego će svaki put samo commitat. Ali ovo je čisto zato da shvatite da ovisno o tome što će biti zapisano u git kao username i email, on će te podatke koristiti kao autora commita. Što znači da vi kad to pušate na GitLab, vi možete pušati GitLab u kojem u commit podacima autor i email piše bilo šta što vam padne na pamet. Kao što je sad situacija ovdje. Kažem, to nije nešto što će se ponavljati, ali je moguće čisto da se ne čudite ako vam se nekad dogodi. Česta situacija gdje se to dogodi je studenti kad na primjer rade na istim računalima, pa onda netko prije postavi svoje ime sa global switchem i onda neko drugi kad klonira svoj repozitorij zaboravi napraviti ovo git config username i git config user email i onda im kad naprave commit bude ime od onog prethodnog studenta. Ok, iz ovog ćemo sad izići i sad recimo da imamo dva programera koji rade paralelno. I ovaj drugi programer je sad promijenio readme i to je commitao. Sad ovaj prvi programer, sad ćemo otići na prvog programera, on sad želi napraviti nekakvu izmjenu na main.py. Recimo da iz nekog razloga želimo generirati onih 10 studenata umjesto 20 koliko trenutno generiramo. Kažemo, otvorimo main.py, to ćete otvoriti u editoru koji već koristite. U ovom slučaju zanemarite ove greške upozorenja, to je zato što imam više istih fajlova otvorenih u više različitih prozora, ali vaš editor, vi kad ga otvorite kod sebe, on će otvoriti samo vaš taj jedan fajl. U ovom slučaju mi sad želimo, recimo da želimo umjesto 20, ovdje ćemo staviti 10. Sad ovo snimimo i kad iziđemo van, ako kažemo git diff, ovom prvom korisniku on prepozna main.py da je promijenjen. I sad on isto kaže želimo ovo commitat, kaže git add main.py, git commit. Sad ako kažemo git log, pogledajte sad situaciju. Sad prvi korisnik, prvi programer ima ovaj svoj commit, change number of generated students, dok drugi on ima ovaj svoj add installation instruction to readme. I sad što će se desiti, pošto su se njihove povijesti razišle, što će se dogoditi ako neko od njih puša svoje promjene? Znači, njih obojica imaju ovaj merge branch master i GitLab je isto na tom stanju. Ovaj prvi programer, recimo zadovoljan je sa svojim izmjenama, i on sad kaže git push origin master. On sad želi podići ovu svoju izmjenu, ovaj svoj zadnji commit na master. Ja ću sad koristiti iste podatke za prijavu.
I ako sad odemo na GitLab i refreshamo, vidimo da na masteru imamo add installation instructions to readme. I ako pogledate, vidite da ovdje imate ovaj drugog usera kojeg sam ja napravio u onom drugom terminalu, čisto tako što sam rekao git config username i git config email sa drugim podacima. Sad ćemo simulirati koja je situacija kad je drugi programer nešto već digao na GitLab, a prvi programer te promjene sad želi preuzeti. Odem u terminal prvog programera i sad taj prvi programer kaže ja imam svoju izmjenu change number of generated students i on je sad zadovoljan sa tom izmjenom. I on sad želi to isto dići gore. Kaže git push origin master. I sad dobijemo ovakvu grešku. Rejected, failed to push. Kaže, updates were rejected because the remote contains work that you do not have locally. On nam kaže, remote, naš GitLab, sadrži izmjene koje mi nemamo lokalno. Netko drugi je nešto pušao prije nas i mi sad prvo moramo povući njihove izmjene, spojiti ih s našima i tek onda možemo pušati mi svoje promjene. Sad ćemo mi reći prvo git pull origin master. I sad pošto vučemo promjene koje su gore i obojica na ovom master branchu imamo zajedničku povijest, on je napravio jedan commit, ja sam napravio jedan commit i sad on mora napraviti novi commit kojim će spojiti ove izmjene s mojima. Sad ja mogu reći ponovo write Q da iziđem iz ovog editora, znači da snimim ovu poruku i on sad kaže ovako. Povukao je master sa origina i napravio je merge i napravljena je izmjena u readme.md. I stvarno ako sad pogledamo readme.md, vidimo da se tu nalazi ovih novih 6 linija koje su dodane. Isto tako ako kažemo git log, vidimo da sad imamo imamo svoj commit, change number of generated students, imamo commit od ovog drugog programera koji smo povukli sa mastera i ovo nam kaže da GitLab je još uvijek na ovom commitu. Znači naše ove izmjene su još lokalno. To je taj njegov commit. I sad mi imamo još jedan dodatni commit koji govori Gitu kako će ovu moju izmjenu i onu od drugog levara izmjenu spojiti da imamo ponovo zajedničku povijest. I sad kad ja imam taj merge commit, ja sad mogu reći git push origin master. I moje izmjene se isto pušaju gore. Ako sad odem u Chrome, refresh pokaže da sad imamo i izmjenu od onog drugog levare i ovu moju izmjenu i imamo commit koji spaja ove naše izmjene. Ako bi pogledali onaj graf nam sad pokazuje kako je to izgledalo. Pogledajmo ovdje. Znači, ovo je bio commit na kojem smo bili obojice. Znači, ovo je commit na kojem je ovaj drugi programer povukao sa klonirao projekt i povukao ga sebi lokalno. Ovo je njegov commit. Znači, on se nastavlja na ovaj koji smo imali zajednički. A ovo ovdje, ovo je moj commit. On se isto nastavlja na ovaj koji smo imali zajednički. Budući da smo imali zajedničku točku, ništa nam se međusobno nije preklapalo, mijenjali smo različite fajlove unutar projekta. Sad s onim pullom možemo dobiti novi commit koji radi merge branch, znači on spaja ova dva brancha koja smo imali odvojena, iako oni u ovom slučaju nisu branchevi, oni u biti nisu branchevi koje smo mi eksplicitno kreirali,
Ali je stvar u tome da kad vi povučete, na primjer sa GitLaba master, onda on njega prvo sebi spremi u branch koji on zove origin master i ako se on razlikuje od vašeg mastera, onda on mora njega pokušati spojiti sa vašim lokalnim masterom. I sad je situacija da ovaj merge commit spaja te dvije povijesti i mi sad ponovo imamo branch, imamo commit na kojem master i moj i njegov i ovaj koji je na GitLabu možemo nastaviti sa iste točke. I vratimo se sad nazad u terminal. Sad još finalna stvar koju trebamo pokazati u ovom tutorialu je što u slučaju da imamo konflikt. Konflikt se događa kada imamo izmjene koje su napravila dva programera ili na dva odvojena brancha koji gađaju isti file. U ovom slučaju recimo da naš prvi programer ponovo otvori readme i sad naš prvi programer kaže tu sad nešto u ovoj dokumentaciji ne valja, recimo evo mora sve početi s velikim slovom, pa ćemo mi napraviti neke jednostavne izmjene gdje ćemo samo promijeniti početno slovo. Evo. To je sad iz nekog razloga koje su to promjene koje mi želimo napraviti. I sad prvi programer snimi te promjene, kaže git status, kaže ponovo git add readme, git commit, fix readme i kaže git push origin master. Ok, sad ako pogledamo GitLab, refreshamo, GitLab sad ima fix readme koji je napravio ovaj prvi programer. Ako sad odemo na drugog programera i sad ovaj drugi programer isto želi mijenjati taj readme. Ovaj drugi programer nije povukao verziju sa GitLaba koju je ovaj prvi pušao, jer na primjer nije znao da ovaj to radi ili iz nekog razloga radi nešto lokalno i on sad ovdje želi promijeniti ovu rečenicu. Je li ova rečenica na primjer loša? Znači recimo da je sad drugi programer promijenio ovu rečenicu i on sad snimi i iziđe. Ako kažemo git diff, znači ova rečenica je zamijenjena sa ove dvije. Mi kažemo sad git status, vidimo da je to jedini file koji je mijenjan, git add readme.md, dodaje ga u stage, git commit _m, na primjer isto fix readme. Znači ovo je sad slučajnost da su se oba programera odlučila dati isti commit message za ovu svoju izmjenu. To totalno ne mora biti tako, vrlo vjerojatno ni neće, mala je vjerojatnost da će obojica dati istu izmjenu, ali mi smo sad dali na primjer isti message, čisto zbog nedostatka inspiracije. Ako sad ovaj programer pokuša pušati svoje, on opet dobije poruku da su update-ovi odbačeni zato što remote sadrži nešto što mi nemamo lokalno. Kao i u prošlom primjeru, u tom slučaju koristimo pull. Git pull origin master. I sad ovdje imamo nešto zanimljivo. Kad smo pokušali ovo pullat, kaže nam conflict. Kaže merge conflict u readme.md. Kaže automatic merge failed, fix conflicts and then commit the result. Mi sad moramo ručno popraviti te konflikte, zato što u ovom slučaju isti dio istog fajla je mijenjan u oba komita i Git ovo ne zna popraviti automatski. Što je logično, zato što Git ne može znati koja je logika tih izmjena. On samo zna što je točno u fajlu mijenjano. Ako nisu mijenjani dijelovi koji se preklapaju, u tom slučaju Git će njih znati spojiti, ali ako dva programera promijene isti dio fajla, Git nema način znati čija je izmjena ispravna. I sad mi možemo reći kao i ovaj git status. I on nam kaže ovako. Origin master i moj branch su se razišli. Imamo različiti broj komitova
i imamo unmerged paths, znači imamo putanje ili fajlove koji nisu spojeni. Kaže, popravi konflikte i pokreni git commit. Ako želimo prekinuti ovaj merge, jer na primjer shvatimo da ne želimo spojiti te promjene, možemo reći git merge abort. Ali u ovom slučaju ako želimo povući verziju sa GitLaba, moramo spojiti ove promjene i moramo ispraviti ovaj konflikt koji je nastao. Kaže, both modified readme.md. Ovo u statusu nam govori da je konflikt sad u tom readme.md fajlu. Ako mi kažemo vim readme.md, ako otvorimo readme.md, sad vidimo ovdje ovako nešto. Git će nam pokazati koji dijelovi su njemu u fajlu konfliktni. I onda će nam ubaciti što on ne zna spojiti. Znači koji dio iz jednog komita, koji dio je iz jednog komita, a koji dio je iz drugog, u onom dijelu koji ga buni, koji ne zna spojiti. Vidite da u ovom slučaju on je znao na ovim linijama promijeniti zato što je tu samo jedan od nas mijenjao. Znači samo prvi programer je stavljao velika slova na ove linije. I Git vidi da kod drugog programera ovdje nema nekih izmjena koji kače tu liniju i on zna staviti ta velika slova. To ga ne pati. Ali ga pati ovo ovdje gdje su oba programera mijenjala ovu određenu liniju. Znači prvi programer je promijenio tekst, a drugi programer je samo promijenio prvo slovo. I sad onaj koji radi spajanje ovih izmjena, to može biti ili programer 1 ili programer 2, u ovom slučaju je 2, on je taj koji će sad odlučiti koja od ove dvije izmjene je dobra. Ili može čak i promijeniti sve i staviti neku svoju. Najčešće se radi tako da se pobriše sve ono što ne trebamo. Znači u ovom slučaju programer 2 vidi da je programer 1 promijenio ovaj tekst, ali to je ispravan tekst, iako je ovaj prvi samo stavio veliko slovo i on sad kaže ovaj tekst je bolji od onoga što smo imali prije i sad ću ja pobrisat sve što je višak. Ja želim da taj fajl tako izgleda. Kad ja sad iziđem i spremim ovo, ako kažem git status, on nam kaže both modified opet. Ako kažemo git diff nam neće u ovom slučaju pokazati izmjene, zato što smo unutar procesa sređivanja konflikata. I sad mi trebamo reći git add readme, kad smo ga mi sredili kako mislimo da treba, kad smo ispravili konflikte, kažemo git add, kažemo git status i sad mi možemo reći git commit. I on sad ovdje kaže, ponudi nam opet ovaj tekst merge branch master i u ovom slučaju ako smo imali, on kaže koji su tu bili konflikti, ako mi sad želimo, mi njemu možemo na primjer dati više podataka. Ili možemo na primjer napisati svoju poruku, reći fix merge conflict in readme ili nešto drugo. Znači većinom će ljudi ostaviti samo, iako je to možda i loša praksa, ali većinom će ljudi ostaviti samo ponuđenu poruku i možda ne bi bilo loše napisati što je točno ispravljeno, čisto da se kasnije zna, ali svejedno je, vi ste ti koji određujete što će biti u commit poruci. Sad snimimo ovo i izađemo i on prepozna da smo mi sad napravili to i on sad napravi novi commit fix merge conflict in readme. I ako mi sad kažemo git log, sad vidimo da je tu ovaj fix readme od ovog prethodnog, od prvog programera koji je mijenjao ona velika slova, vidimo da je tu fix readme, ovaj od ovog drugog programera koji je dodao ovu novu rečenicu i sad vidimo da je napravljen dodatni commit koji sređuje taj konflikt. Zašto? Zato što ako nema ovog dodatnog commita koji Gitu govori kako je riješen taj konflikt između dva fajla,
onda kad bi prvi programer ponovo povukao izmjene ovog drugog programera, Git opet ne bi znao kako spojiti ta dva fajla. Ali u slučaju kad mi imamo novi commit i taj novi commit govori kako je taj konflikt u ta dva fajla sređen, sad Git može nastaviti i svi možemo nastaviti na istoj verziji. I ja sad mogu reći git push origin master. I ako sad odem ponovo na GitLab, vidimo da sad imamo fix readme od ovog prvog programera, imamo fix readme od drugog programera i imamo ovaj fix merge conflict. I vi bi sad čak mogli vidjeti svaki od tih commitova kako izgledaju. Znači u ovom slučaju ovo je fix readme od drugog programera. Ako se vratimo na sve commitove, možemo vidjeti kako izgleda fix readme od prvog programera. On je, sjećamo se, samo promijenio velika slova. I ako pogledamo ovaj merge conflict, fix merge conflict, on izgleda ovako. Znači on je spojio ovu izmjenu koja je ostala kod prvog programera za main py i ovu izmjenu koja mijenja ova slova.